Hrvatski vinari predstavili su domaća vina Švicarcima. Oni žele naša vina, ali od autohtonih sorti. Kako se probiti na zahtjevnom švicarskom tržištu i kakva su to vina koje Švicarci vole, bilo je pitanje s kojima su se predstavnici 17 hrvatskih vinarija zaputili na poslovne B2B sastanke s distributerima i novinarima u Cirihu i Ženevi. Predstavljanje domaćih vina na švicarskom tržištu je projekt vrijedan 1,4 milijuna kuna, od čega se 80% financira sredstvima koje je Udruženje vinarstva pri Hrvatskoj gospodarskoj komori povuklo iz europskih fondova iz takozvane vinske omotnice. Na promociji vina sudjelovalo je 17 hrvatskih vinarija. Bili su to Galić, Krauthacker, Zlatni otok, Jako vino, Iločki podrumi, Bader 1862, Vina Matošević, Pepe Orahovica, Kozlović Veneri, Borden, PG Jagunić, Rizman, Miloš, Osilovac, Kutjevo, Dingač Skaramuća i Katunar Estate Winery. Organizirano kušanje vina, poslovni sastanci i dvije masterclass večere, to jest stručno kušanje vina uz sljubljivanje s hranom, donijeli su optimistične prognoze za buduću distribuciju hrvatskih vina u Švicarskoj. Pozitivno je što već 7 hrvatskih vinara izvozi na to zahtjevno tržište. Hrvatska gospodarska komora već par godina ima projekt i radi na promociji vina u trećim zemljama, znači zemljama izvan Europske unije. Jedan od tih projekata je i ovaj projekt Švicarska, gdje nas financira Europska unija i to 80% sredstava daje Europska unija, 20% daje Hrvatska gospodarska komora. I idemo u promociju vina. Ove godine je to Švicarska, bit će još i Sjedinjene Američke Države, a plan nam je i Kanada. Da bi hrvatska vina našla svoju tržišnu nišu na švicarskom tržištu, moramo imati dovoljne količine i konkretan proizvod s dodanom vrijednosti. Jedan od načina da bi naši vinari dobili takvu volju, znači da bi se pokrenula jedna pozitivna atmosfera oko sadnje, znači oko vinarstva, vinogradarstva, je da se naša vina bolje prodaju. Jer ako nemamo te prodaje, znači ako nema dovoljno interesa, onda krug nije kvalitetno zatvoren i naravno niko neće imati interesa da se bavi s nečime što nije zanimljivo, što nije profitabilno. Tako da tu ulaganje u tržište je sigurno najbolje što se može napraviti. A to će pokrenuti cijeli taj mehanizam koji stoji iza. Među 17-oricom veličanstvenih bio je i Zlatan otok, vinarija Plenković. Njihova vina poznata su diljem svijeta. Uglavnom nama je Švicarska interesantna više za crvena vina, jer mi proizvodimo oko 80% crvenih vina, a bijela vina uglavnom plasiramo na domaćem tržištu tokom ljeta. Isto tako nam je interesantno za roze, tako da mi se nadamo dobroj prodaji, znači plavci sa Malog i Tribidreva. Mi uglavnom proizvodimo sad negdje oko 500-600 tisuća boca i prodajemo otprilike oko pola milijuna boca. Dosta toga izvozimo, ali veći dio prodajemo u Hrvatskoj. Recimo da izvozimo u nekih 30-40 zemalja, a možda postotak je nekih 30%. Švicarsko tržište je bez konkurencije u platežnoj moći i standardu življenja u odnosu na ostale zemlje u Europi, a Švicarci su gurmani koji redovito jedu u restoranima, sljubljuju vino s hranom i smatraju kulturu stola dijelom kulture života. Stoga, takvom tržištu treba prilagoditi način promocije, količinu i kvalitetu vina.